Kampanju pod nazivom Jednakost je sreća pokrenuli su učenici 1. i 9. razreda osnovne škole Poljice u Poljicu zajedno sa nastavnicom Elzinom Fajić-Okanović. Ista je organizovana u povodu Dana dječjih prava raznim aktivnostima. Na početku su prvo urađene kreativne radionice na kojima su naučena i predstavljena tekstom i ilustracijom dječja prava, a djeca su pokazala kako ih vide pisajući pjesme i likovno se izražavajući. Povodom obilježavanja Dana dječjih prava, učenici 9. razreda zajedno sa učenicima 1. i 2. razreda pokrenuli su kampanju naše škole pod nazivom Jednakost je sreća. Društvo koje zajedno gradimo je društvo bez diskriminacije. Znači, ove poruke će do naših učenika i članova zajednice stizati putem raznih aktivnosti u školi, od kojih izdvajamo. Znači, kreativne radionice sa učenicima na kojima će biti predstavljena tekstom i ilustracijom dječja prava, izrada promotivnog materijala, znači u školskom dvorištu i neposrednoj blizini škole prolaznicima će biti predstavljene projektne aktivnosti i konvencija o pravima djeteta. Također posjeta Centru za djecu sa poteškoćama Mali svijet, u sklopu koje će biti održane radionice gdje će se predstaviti dječja prava i gdje će učenici naše škole podijeliti poklone za tu djecu koju su pripremili. Cilj kampanje, prema riječima jedne od učesnica u kampanji Amre Kasumović, je promovisanje dječjih prava kao i rušenje predrasuda o drugačijima. Cilj kampanje je promovisanje dječjih prava. Nijedno dijete ne smije trpiti diskriminaciju s obzirom na boju kože, spol, jezik, vjeru, mišljenje, zemlju porijekla, siromaštvo ili bogatstvo, teškoćama u razvoju ili pripadnosti nacionalnoj manjini. Društvo koje zajedno gradimo je ono bez diskriminacije. Ovom kampanjom želi se poslati jasno. Ovom kampanjom želimo poslati jasnu poruku kako nečije rasno ili etničko porijeklo, ali ni druge karakteristike zbog kojih se neko doživljava različitim, ne smiju biti prepreka ostvarivanja prava i jednakom sudjelovanju u društvu. Kampanja u središtu stavlja učenike koji zbog boje kože, jezika, govora, mišljenja, siromaštva ili čak bogatstva, a teškoćama u razvoju ili po svojoj etničkoj pripadnosti čine manjinu. Kampanja kroz zajedničke aktivnosti učenika sa svojim različitostima pokazuje kako različite nisu prepreke, već da su one bogatstvo koje kad se zajedno zbroje daju jednakost i sreću. Ove poruke učenika i članova zajednice će stizati putem raznih aktivnosti u školi i bit će prezentovane na školskoj web stranici i drugim medijima, kao i literarnim i likovnim radovima i plakatima u školi. Kampanju Jednakost je sreća osnovna škola Poljice pokrenula je u saradnji sa nevladinom organizacijom World Vision, a ovom prilikom nastavnica Fajić-Okanović im se zahvalila na podršci kako ove kampanje, tako i drugih aktivnosti koje se realizuju u ovoj školi. Him.